Pozdrav svima, ovo je vruća poruka. Odvoji nekoliko minuta i pogledaj, nećeš zažaliti. Znaš li da postoji razlika između religije i vjere? Religioznost nije isto što i vjera. Mnogi se ograđuju kada se govori o vjeri i kažu ja imam svoju vjeru. Najčešće misle na tradiciju u kojoj su rođeni i zato ponosno izjavljuju ne želim mijenjati svoju vjeru. Rođeni smo na mjestu koje nismo mogli birati, ali možemo odabrati što ćemo vjerovati, jer važno je vjerovati u ono što je istina. Samo prava vjera može odvesti čovjeka u potpuno iskustvo života, ovog zemaljskog i onog vječnog. Mislim da se niko ne bi želio razočarati na kraju svoga života zbog krivog vjerovanja. Što ako vjeruješ u laž, a život se mora temeljiti na istini? Tradicija u kojoj smo rođeni ne smije biti smetnja da ispitamo što vjerujemo. Ako smo, na primjer, rođeni na nekom mračnom mjestu, nema razloga da ne krenemo prema svjetlu koje se vidi na drugoj strani. Ako se brinemo da ne pojedemo pokvarenu hranu, koliko više treba brinuti o kvaliteti svoga vjerovanja? Pažljivo brinemo oko raznih stvari, ali skoro nikako da nam padne na pamet da provjerimo što vjerujemo i zašto. Svako će jednom istrošiti svoju tjelesnu snagu i naš intelekt ne može se mjeriti s Bogom. Zato je važno da ideš pravim putem. A koji je to pravi put? Religija ili vjera? Vjera je intimna, očituje spontanost i slobodu odnosa s Bogom, dok religija u svojoj osnovi ima kruta pravila. Obredi se stalno ponavljaju, beskrajno se nabrajaju na pamet naučene molitve i održavaju se religijske ceremonije koje onda vremenom postanu tradicija. Zamisli prizor u kojem neko stoji pred tobom, stalno ponavlja jedne te iste riječi, ponovo i ponovo čini iste pokrete i radnje bez smisla. Što bi mislio o tome? A što tek Bog misli? Bog kojeg prikazuje religija gori je od svih zemaljskih tiranina. Ali kad bi bilo tako, za nas ne bi bilo nikakve nade. Biblija prenosi nešto potpuno drugačije. Bog nas voli i za nas je dao svoga sina. Isus je prilika svakom čovjeku da upozna svoga stvoritelja. Religiju možeš prepoznati jer se veže uz nacionalnost, obrednu tradiciju i svoja pravila. Religija uzvisuje instituciju i ljudsku tvorevinu. Uredbe poglavara imaju vrhovni autoritet jer oni tvrde da su postavljeni od Boga. Religija zastrašivanjem želi zadržati ljude pod svojim okriljem jer tvrdi da samo ona može posredovati za spasenje duše. Religija uvodi mnoge posrednike do Boga, nebeske i zemaljske. A đavo to koristi jer zna da lakše može zavesti i prevariti ljude ako prikaže da postoje mnogi putovi do Boga. Od svih grijeha religija je najsuptilnija prevara Satone. Izvana izgleda pobožno, a u stvarnosti se protivi Bogu. Dok je bio na zemlji, Isus se najviše ljutio na religiozne ljude iz svog naroda, koji zbog svoje tradicije i pravila nisu mogli vidjeti ništa drugo. Oni nisu prihvaćali istinu, a branili su drugima da sami izaberu svoj put. Zato trebaš ispitati što vjeruješ. Ljudi koji ne razlikuju istinu i laž, vezani religijom, odlaze u svoju vječnost bez spasitelja. Religija izmišlja zagovornike i zaštitnike i tako daje lažnu nadu. Čiji te zagovor može spasiti ako ti sam ideš krivim putem? Svijetom su prošli mnogi učitelji i osnovane su mnoge religije kako bi nametnule svoja pravila. Isus nije donio pravila. Isus je došao pomoći ljudima i njegova pomoć zove se milost. Isus ne spominje religiju kao put, već kaže da je on sam put. Isus ima svjedočanstvo za ono što govori. Bio je ubijen, mrtav je sahranjen u grob, a onda je uskrsnuo od mrtvih jer je bio jači od smrti. Isusu je predan sav sud, iako je došao kao spasitelj. Pred Isusom će stajati svi ljudi. Jedni će ga vidjeti kao spasitelja, a drugi kao svoga suca. Put u život nije religija. To su samo učenja i prakse koje su stvorili ljudi. Bog te želi osloboditi i zato te poziva Isusu.
Ako vjeruješ u Isusa Spasitelja, to će ti donijeti život. Objavi svoju vjeru u Isusa i bit ćeš dijete Božje. Svoju vjeru možeš objaviti ovako. Isuse, vjerujem da si ti Spasitelj koji je došao na svijet. Isuse, budi moj Spasitelj. Ako imate dodatnih pitanja, pažljivo pročitajte upute u Novom Zavjetu. Ako nemate Novi Zavjet, obratite nam se i javite svoju adresu. I primit ćete poštom svoj primjerak kao poklon. U Isusu je pravi život. Religija nikome ne može pomoći.